Zlat Luketić. I došlo je vrijeme registracije vozila. Danas idemo registrirati vozilo pa ćemo vidjeti kakva su iskustva, pravila i zakoni. Navodno se sve riješi u jednom danu i osiguranje i registracija, odnosno tehnički pregled. Vidjet ćemo uopće kako to izgleda, nemam pojma uopće šta me očekuje. Pronašli smo upravu za registraciju vozila. Tu smo kupili osiguranje, pa su nas poslali na eko test. Tu su nas prevarili, jer ako ne prođe eko test, ne može se registrirati. Dobra stvar je što se privatno radi eko test, pa svi prođu. Ovako se ispituju ispušni plinovi na našem autu za tehnički pregled. Ide se privatno, nije sve na jednoj stanici. Naravno da je zaštitar na ulaznim vratima svih državnih javnih ustanova i privatnih javnih ustanova. Ovdje smo čekali duže nego smo trebali jer nismo znali naše ime. A ono glasi od prvog vlasnika sa originalnim računom. Tako se to vodi kod njih. Svaki sljedeći vlasnik je samo posrednik vozila. I evo ga, uspjeli smo registrirati vozilo, a nekih 2 sata, možda 3 sve skupa, zato što moja gospođa nije znala kako se zove, pa je čekala bez veze sat vremena. Uglavnom, registrirali smo vozilo, dobili smo naljepnicu novu za 2019. I nismo, što se tiče tehničkog pregleda, nitko nije provjerio kočnice, nitko nije provjerio rasvjetu na vozilu, sigurnost vozila, nitko ništa nije provjerio. Znači, sve se bazira na... Sve je bazirano na papirologiju. Bitno je platiti godišnje ove neke njihove papire, osiguranje, registraciju. I da, provjerili smo da li vozilo previše ispušta crnih dimova na uspuh, što naravno da ne ispušta, i prošli smo. Uglavnom, znači, neki 5000 pesosa je registracija nas koštala, to je nekih 800 kuna. Sve, registracija vozila i osiguranje za godinu dana, 800 kuna, nije loše, dobro je za Filipine, odlično. Imate čast staviti. Imate čast staviti naljepnicu na vozilo da budemo legalni. It's your car. Put it wherever you want. We are legal guys. I još jedna stvar koja je nama nepoznata, objasnit ću vam kako se registrira, kada se registrira vozilo na Filipinima. Znači, zadnji broj na tablici je koji mjesec vam ističe registracija. Ovaj broj je koji tjedan u mjesecu morate registrirati i ovo nema dalje veze s ničim. Ne možete registrirati u 5. mjesecu, odnosno može se registrirati mjesec dana ranije, ali ne možete ako pređe ovaj mjesec, u 7. mjesecu ne možete više registrirati vozilo. Morate čekati sljedeću godinu i platiti kaznu, jer niste registrirali vozilo. Tak to izgleda na Filipinima. Vozilo prvi puta kada se registrira, tablice ostaju trajno na vozilu, nikad se više ne mogu promijeniti. Ovo mi je isto nejasno, da vozila mogu biti registrirana, a da tablice nisu dostupne. Prihvaća se izgubljene tablice, isto uredno se voze. Svašta se ovdje vidi na cesti. Nova vozila imaju markerom napisane nove pločice koje bi trebali imati i kao vidite, ne vidite. I još nisam uspio saznati informaciju koja se vozila registriraju u 11. i 12. mjesecu.